Ulice Voloskog, kako to već tradicionalno biva posljednjeg vikenda kolovoza, pretvorene su u veliku galeriju na otvorenom. Mandrač, međunarodna likovna manifestacija, 29. godinu za redom u Voloskom okuplja 200-tinjak autora iz Hrvatske i inozemstva. Umjetnički je vikend počeo s najmlađima. Jako je živo, evo, ove godine rekordan broj, okruglo 100 smo se približili, što je jako puno djece. Porasla je gustoća slikara po kvadratnom metru, rekla bih, jer je stvarno, evo, ako pogledate po Voloskom, po Mandraču, puno dječice sjedi po klupama, po molu, kupaju se, točaju noge i cijelo vrijeme slikaju. I to je jedan jako lijepi prizor. Nismo uopće mislili da će biti toliko djece. Preko 100 imamo i to iz Francuske, Austrije, Srbije, Njemačke, Slovenije i Italije, da. Zajednica Talijana osigurala je vrijedne nagrade, no od nagrada su vrednija nova poznanstva i prijateljstva, te dakako zabava. Crtao, bio na barci, slikao, šetao se. Ja sam iz Austrije, ja sam tu jer ja volim crtat i probam da pobjedim. I ja sam puno puta tu već bio, ja sam već puno puta bio tu i prvi put sam bio, gdje sam bio 4 godine i zabava je da se crta tu. Crtamo cijelo vrijeme i zabavljamo se, imali smo pice, dobit ćemo sladoled, čekamo nagrade i tako. Poslije djece sutra je na rasporedu 200-tinjak odraslih umjetnika koji će Volosko pretvoriti u najšarenije primorsko mjesto. Očekujemo i rekordan broj sudionika na Mandraču, osim toga što se slikari predstavljaju svojim radovima po cijelom gradiću, dakle po cijelom Voloskom se u uličicama, u prolazima, na stepenicama, svuda su postavljeni radovi i to je jedan jako lijepi prizor za prošetati i za pogledati, jedna jako lijepa atmosfera. A da Mandrač probudi i još poneko osjetilo, pobrinuće se ulični svirači i pjevači.